Sure. Današnji sastanak 11 opozicijskih klubova smatram da je jedan od najvažnijih događaja u ovom sazivu Hrvatskog sabora. Prije svega zato što ćemo napokon započeti pravi institucionalizirani dijalog, to je ono što Hrvatskoj nedostaje u posljednjih 30 godina. Na isti način na koji HDZ kroji novi izborni zakon za sebe i za svoje potrebe, HDZ zapravo u proteklih 30 godina kad god je bio na vlasti na takav sebičan za sebe i za svoje potrebe način vodi i upravlja cijelom državom. Ono što sam danas rekla svim ostalim saborskim kolegama je to da svaka politička opcija naravno ima svoj vlastiti prijedlog reforme izbornog zakonodavstva. Ali kada bi bilo tko od nas, na primjer, došao na vlast pa provodio isključivo vlastitu viziju promjene Hrvatske bez da u dijalog uključi ostale i uvaži neke od njihovih prijedloga ili primjedbi, zapravo bismo se ponašali na isti način, bili bismo isti kao i HDZ. Tako da ako nastavimo na ovakav način, dijalogom, suradnjom i traženjem najboljih mogućih rješenja i kompromisom pokazati kako bi se Hrvatska trebala mijenjati u buduće, mislim da ćemo napokon biti na dobrom putu, na putu da otetu državu od strane HDZ-a vratimo kome ona i pripada, a to su hrvatski građani.